Zovem se Ivana i volontiram na klinici za unutarnje bolesti na Veterinarskom fakultetu u Zagrebu. Ono što moje volontiranje obuhvaća je zapravo da pomažem doktorima prilikom prijema pacijenata, znači prilikom kliničkog pregleda određivanja trijasa, te brigu o stacioniranim životinjama, da ih šećem, hranim te dijelim terapije. Tijekom ovog volontiranja naučila sam dosta što se tiče samog kontakta sa ljudima, bilo sa pacijentima, sa drugim volonterima ili sa doktorima. Na taj način dolazimo u kontakt sa različitim slučajevima, različitim tipovima ljudi što nas nauči kako se zapravo pravilno odnositi prema ljudima koji su u stresu. Volontiranje me kao osobu učinilo bolje. Prvenstveno me naučilo kako da budem timski igrač i naučilo me tomu da svaki posao u timu, koliko god se on u početku činio malen, je jednako bitan. A time i zapravo svaka pogreška u tom timu ima jednak utjecaj na taj tim, pa me time učinilo i odgovornijim.